Evo, gradonačelniče, prije svega u razgovoru sa prijašnjim sugovornicom, sa Marinom i sa Željom, rekli su da puno toga ovisi o tome kako općina gleda prijašnji, naravno, saziv, vi ste tu tek novi. Pa kako je ovo novi gradonačelnik? Čuli smo brojne poruke kroz kampanju, naravno, od svih političkih stranaka koji su se dotaknuli samo pitanja divljih konja. Čuli smo i vaše mišljenje, ali evo, nije zgorega i ponoviti sada. Divlji konji, svakako jedna velika posebnost našeg grada. Hvala, Matija. Pa evo, ja i kao građanin Livna, a i sa pozicije gradonačelnika Livna, prije svega vidim naše divlje konje kao jedan ogroman potencijal, kao jedno bogatstvo koje je nastalo tako kao što je nastalo nizom godina, ne brige, ne mara, ali evo, ajmo to pretočiti u jednu našu prednost i iskoristiti to na najbolji mogući način, naravno turističke svrhe, kao jednu posebnost, jednu atrakciju, ne samo u ovoj našoj regiji, već diljem cijele Europe, usudio bi se reći i svijeta. U razgovoru s ljudima koji to malo više prate, nema baš fenomena da tako veliko krdo divljih konja slobodno luta prostranstvima naših prekrasnih kruga. Sad je tu dolazi često, najčešće do gradske uprave priča o tome kako nekad silaze na prometnicu, pa se trebaju neki uvjeti osigurati. Pretpostavljam da ste već unaprijed malo i razmišljali o toj problematici. U razgovoru sa gospodinom Krištom on je rekao da zaista po njemu, koji je svakodnevno s njima, da to nije sad zaista ni neki trošak možda. Napomenuo je da tona soli, 5 tona soli košta oko 1500 maraka. Pa evo, čini mi se da se tu onako nekako nije ni zagazilo puno u rješavanje prijašnjim vremenima tog problema. Pa zato ih mi i zovemo divlji, što nema skrbi nad njima, što nisu stavljeni u nekakve okvire, ovaj, zadane gabarite gdje se mogu kretati. Opet kažem, fascinira ona njihova sloboda i ta prostranstva kruga. Ja sam vrlo često gore, se provozam, uživam i lijepo je vidjeti. Znamo mi svi Livnjaci da ima nekoliko pojedinaca koji skrbe o njima, koji su redovito gore, i hvala im na tome. Kažem, problema ima i oni pričinjavaju probleme, ali ja ih ne gledam kao problem, već kao potencijal grada, potencijal naše općine, a tu rješenje trebamo tražiti. Problem je ovih sela, recimo za Gorčanima gore pričinjavaju probleme, spustu se u selo, problem je prometa na prometnici Livno, Šujica, Borova Glava, ali bože moj, oni su slobodni, šetaju, iziđu na cestu, nažalost dogode se prometne nesreće, često stradaju i putnici, stradaju i konji nažalost. Definitivno, evo, ovdje apeliram na sve vozače, ja sam često na tom potezu, vjerujem svi Livnjaci, svi koji su u tranzitu ili prolaze ili dolaze u Livno, da u tom dijelu doista prilagode brzinu, uspore, jer jako ih je teško uočiti, pogotovo u noćnim satima. Oni prelaze cestu, dolaze na cestu, ližu sol, kako kažu, i jednostavno treba biti oprezan u prometu, onda će se smanjiti te nezgode. Znači, samim tim, to je prvi korak i najjednostavniji koji možemo poduzeti da ne budu toliki problem, a vrlo često blokiraju prometnice, pa ljudi neka znaju čekati po pola sata, ne usude se ući autom u to krdo i proći. U rješavanju problema ovoga divljih konja, ja kao gradonačelnik ću zauzeti stav da saslušamo percepciju svih uključivih u taj dio, pogotovo ljudi koji su u turizmu, koji se žele baviti turizmom, koji često vode i nekakve ture i grupe ljudi gore u obilazak. Uključit ćemo naravno sve vijećnike, nadajmo se što bržem formiranju gradskog vijeća, uključit ćemo sve vijećnike sa svojim prijedlozima u taj problem i naravno livanjsku javnost, zašto ne bi zajedno iznašli rješenje i najbolji mogući način da skrbimo o divljim konjima. A mislim da postavljanje hrane, nekoliko tih solnjača, sjena na potezu kruga bi uvelike riješilo možda i njihov silazak na cestu i te stvari. Pa ćemo onda dalje vidjeti. Ako se odluke i ne pokažu dobre, bože moj, promjenjivo je i možemo i mijenjati. Hvala lijepa. Hvala vama, lijepi pozdrav.